Mene ne interesira hoće li vlada popustiti, nego što je normalno, što nije normalno. Normalno je ono što suci i odvjetnici traže, zato što sudstvo treba biti neovisno o vlasti. A ono što sadašnji predsjednik vlade pokušava je staviti šapu i na sudstvo i definirati koliko će tko od njih imati plaće i vjerojatno ako ne budu poslušni, onda će im on određivati niže plaće. To jednostavno tako ne ide, to tako ne smije biti. Iz tog razloga po meni oni trebaju nastaviti sa štrajkom jer sudstvo treba biti neovisno i nema pravo predsjednik vlade na bilo kakav način utjecati na sudstvo, na suce, pa onda time indirektno i na njihove presude. Što se tiče kandidata za glavnog državnog odvjetnika, pitali smo vas već do nekoliko puta ima li netko od četvero kopljeno zadovoljio kriterije ili mislite da bi možda uopštenije ograničiti natječaj pa način Što se tiče ove vlade i načina na koji ona djeluje, ja ne vjerujem da će iti jedan odvjetnik koji bude izabran za glavnog državnog odvjetnika u konačnici biti onaj koji će djelovati neovisno. Iz razloga što ova vlada sebi ne može dozvoliti da u super izbornoj godini njoj cure informacije, pa oni su bili spremni mijenjati zakon o kaznenom postupku zbog inicijala AP kako mu se ne bi događala politička šteta. Onda će me neko govoriti kad je spreman to napraviti i dovoditi Hrvatsku u gotovo totalitarno društvo, da će biti spreman eto pustiti slobodu da se izabere glavni državni odvjetnik koji bi mu mogao doći glave. Čisto sumnjam. Njegove namjere su jasne, on ih je tako i pokazivao zadnje 3-4 godine, gušio slobodu gdje god je mogao i prava gdje god je mogao. Iz tog razloga ne vjerujem ni da će izbor glavnog državnog odvjetnika biti slobodan izbor, nego će biti namjenski koji će činiti to da on trpi manju štetu. Pa kogod da bio, bit će po njegovom Plenkovićevom izboru. Pratimo i priču pregovora sa sindikatima oko plaća. Možemo već čuti školski sindikat preporod i liječnički sindikat da najavljuju štrajk. Očekujete li val štrajkova? Pa mislim da je logičan slijed koji se događa. Ali dobro, mislim da je u konačnici evidentno samo postalo jasno crno-bijelo na papiru kako se država i politika države odnosila prema obrazovanju i što je za nju obrazovanje značilo zadnjih 30 godina. I eto, sad su samo stavili da dreser konja vrijedi više od učitelja. I to je to. Za mene obrazovanje, i mislim da bi to trebalo značiti za sve u hrvatskom društvu, treba biti jedan od stupova društva prema obrazovanju i obrazovnom sustavu bi se tako trebali odnositi. I ne samo po pitanju plaća, nego i po pitanju uvjeta rada, po pitanju naobrazbe, po pitanju kvalitete obrazovanja. Mi trebamo ići prema tome. Ovo je samo jedan od epiloga onoga kako se hrvatska vlada postavila prema obrazovnom sustavu, odnosno da je tamo negdje na dnu, da je nebitan, da im nije prioritet. A svako društvo koje drži do sebe, drži do obrazovanja. Hoće li doći do vala štrajkova? Pa s obzirom kako su oni postavili pravila igre, to je izvjesno. Jer nije moguće da vi ignorirate sve nepravilnosti u sustavima i onda očekujete da niko neće reći riječi. Pa nije normalno da liječnice rade 3 milijuna prekovremenih sati godišnje, da imate nedostatak liječnika, da oni imaju 7 dežura mjesečno i da kaže i da vlada kaže mislim sve je u redu, nećemo ništa napraviti. Dok trpe, neka trpe. Isto tako se odnose i prema medicinarima, isto tako se odnose prema obrazovnim radnicima, prema apsolutno svakome. Jednom treba doći na naplatu. Godine ignoriranja problema i stavljanja pod tepih. A kada smo ih upozoravali da su cijene troškova života dramatično narasle, da je iz tog razloga potrebno podignuti plaće, podignuti pravedno u korelaciji sa složenošću poslova, sa prioritetima ove države, onda su nam govorili da ne treba dizati plaće jer to podiže inflaciju. Zanimljivo, sada su eto s godinu dana ili godinu i pol dana odmaka došli na isto. Pa ne možete držati plaće dolje
dizati cijene troškova života, a oni su ti koji su krivi za to, jer je njihova obveza, njihova odgovornost bila sačuvati ili štititi građane od ovakvog rasta i od ovakvog mešetarenja cijenama. I onda očekiva da niko neće reći riječ. Pa mislim da je ljudima došla voda do grla, da im je dogorjelo do prstiju. Pa šta je vlada očekivala, da će ljudi, eto, da će pustiti da ih se i dalje šiša, ko ovce.